Dragi učenici, dobrodošli na sat hrvatskog jezika u 8. razredu osnovne škole. Ja sam Sanja Mataga. Tema ovog mjeseca je Bitno je očima nevidljivo. Danas ćemo razgovarati o romanu. I to romanu Julijane Matanović Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom. Danas ćete čitati i slušati ulomke iz romana Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom Julijane Matanović. Utvrditi književno-teorijska znanja o proznome tekstu. Proučavati obilježja razgovornog stila u tekstu. Te se stvaralački izražavati. Za današnji sat bit će vam potrebno bilježnica, olovka, računalo ili tablet s pristupom internetu. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, ponovno preslušali ili zapisali sadržaje, a zatim možete nastaviti. Promislite. Kada ste zadnji put lagali? Usporedite. Mislim da je toliko laganja u romanu čisto zato što, kao što tata Ivan kaže u romanu, iz mira u obitelji, i kako se neko ne bi posvađao ili neko ne bi saznao nešto, da se ne bi naljutio neko na nekoga. Ali nisam siguran još točno koliko me laže za terima tog laganja, pa mislim da bi bilo bolje da nam to Leo objasni. Ja osobno mislim da Leon laže mami jer ne želi ići na prvić, laže da je bolestan. Isto, znači tata laže njegovoj mami, to je Leonovoj baki, jer se boji. I njegovi roditelji kažu Leonu da on laže baki zato što se njegovi roditelji boje bake, a on ne laže baki jer je on ipak u priči najiskreniji s bakom, pa onda baka, koja je saznala da on ne laže, ona laže roditeljima kako oni ne bi znali da ona laže, a oni još uvijek misle da ona ne zna istinu. A tada je Leon laže njima. Danas razgovaramo o romanu Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom. Glavni lik nam je Leon, 14-godišnji dječak, i njemu se događa na njemu nesreća to što mora ići na ljetnu školu na otok Prvić. A tko je autor romana? Autor romana je Julijana Matanović. Pa ja mislim da Leon ne zna zavezati tenisice u 7. razredu zato što je samo ljen. I mama mu je to cijeli život zapravo radila i nikad ga nije to naučila, pa nije on imao potrebu to raditi. A zašto je to baš odabrano kao naslov romana? Naslov romana je Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom. Vezanje tenisica zato što očito ne zna vezati tenisice, kao što je rekao Lukas, a s jednom nepoznanicom zato što je Leon matematičar i očito ovdje jedna nepoznanica, a to je njegova ljenost. Prisjetite se vrsta romana s obzirom na temu. Socijalni, ljubavni, obiteljski, psihološki, povijesni, kriminalistički, pustolovni, viteški. Spojite vrste romana s primjerima. Nada Mihelčić, Zeleni pas. Pavao Pavličić, Trojica u trnju. Charles Dickens, Oliver Twist. Sanja Pilić, O mamama sve najbolje. Howard Pyle, Priča o kralju Arturu i njegovim vitezovima. Mark Twain, Kraljević i prosjak. Daniel Defoe, Robinson Crusoe. August Šenoa, Zlatarovo zlato.
Usporedite. Charles Dickens, Oliver Twist, to je socijalni roman. Zatim, Nada Mihelčić, Zeleni pas, je psihološki roman. Sanja Pilić, O mamama sve najbolje, to je obiteljski roman. August Šenoa, Zlatarvo zlato, to je ljubavni roman. Mark Twain, Kraljević i prosjak, to je povijesni roman. Možda ste Augusta Šenoa stavili i pod povijesni roman, on bi mogao biti i povijesni roman istovremeno kao što bi mogao biti i ljubavni roman. Zatim Pavao Pavličić, Trojica u trnju, to je kriminalistički roman. Daniel Defoe, Robinson Crusoe, to je pustolovni roman. I Howard Pyle, Priča o kralju Arturu i njegovim vitezovima, to je dakle viteški roman. Mislim da je ovaj roman pustolovan roman zato što se u romanu puno pustolovina događa i Leon prolazi kroz puno pustolovina. Da, ja bih se složio s Leon da je ovo pustolovan roman zbog tih razloga, zato što se radi o pustolovini jednog dječaka na neki otok strani na koji nije ni htio ići. Podsjetite se obilježja romana. Roman sadrži fabulu. Sadrži i tehnike pripovijedanja. Zatim u njemu se pojavljuje pripovjedač. Pojavljuju se likovi i roman je opsežan. Podsjetite se sada dijelova fabule. To su uvod, zaplet, vrhunac, rasplet i kraj. Radnja se započe kad Leon ipak ode na otok Prvić, mada je pokušao sve što je mogao da ne ode tamo. Pravio se bolestan, ali ga je mama ipak tamo poslala. I što se zakomplicira? Zakomplicira se to što Leonu se, baš kao što je mislio, ne sviđa mu se ništa na otoku, ne sviđaju mu se ljudi, ne sviđaju mu se aktivnosti i ne sviđa mu se općenito, se cijela atmosfera ne sviđa. Podsjetite se obilježje romana s obzirom na tehnike pripovijedanja. Tehnike pripovijedanja mogu dakle biti pripovijedanje ili naracija, zatim opisivanje ili deskripcija, dijalog i monolog. U romanu imamo monolog i dijalog. Što prevladava? Prevladava nam monolog zato jer se sva radnja događa u glavama likova. Ima li opisa? Opisa ima, ali je zapravo sav u monologu. Promotrite fotografije. Pokušajte zaključiti o kome se govori u romanu. Grad Zagreb i otok Prvić. Na otok Prvić mama šalje Leona kako bi vježbao kreativno pisanje. Taj kamen nam je važan zato što na kraju Leon piše sastavak o njemu s kojim pobjedi na natjecanju na kraju. Kakav kamen? Budi strpljiva, sad ćeš čuti kratak opis. Kamen je s jednom trećinom svoje površine bio vani, a dvijema u zemlji. Obujam mu je bio gotovo isti kao i obujam moje boce u ruksaku. U njoj je još bilo vode. Volio sam je po kamenu. Nije bilo dvojbe. Na kamenu je bio poznati crtež. Ono što sam prvi put vidio nisu bile dvije linije završene kvadratom. Bila je to ruka. Ispod crteža pisalo je Faust Frančić, MDLVIII, rimski brojevi. Nisam klasičar, ali ovo sam razumio. 1558. Pa
Alf Vrančić bio je izumitelj, biskup i leksikograf koji se rodio u Šibeniku i svoje djetinjstvo proveo na Prviću. Tijekom života živo je u ostalim državama Europe i kad je umro, poželio je biti pokopan na Prviću zbog ljepote i mira otoka. A na otoku se nalazi i memorijalni centar Fausta Vrančića. Što možemo tamo vidjeti i kako on izgleda? Mogu reći da sam ja osobno bila na Prviću i u memorijalnom centru Fausta Vrančića, koji je predivan, jako je lijepo opisan njegov život i ima puno maketa njegovih izuma. Mnogo se može saznati o njegovoj obitelji isto i općenito o njemu. Prisjetite se obilježja pripovjedača. Pripovjedač, dakle, može biti subjektivan, on tada sudjeluje u radnji i u prvome je licu, a može biti i objektivan, on tada ne sudjeluje u radnji i u trećem je licu. Imamo četiri pripovjedača, Leon koji je glavni lik, njegovi roditelji, mama Neda i tata Ivan i njegova baka. Lik baka u ovom dijelu je topla i brižna prema Leonu, ona ga jako voli i uvijek mu želi pomoći, tako mu je pomagala kad se nije osjećao dobro kad je bio na Prviću, uvijek joj je sve govorio i ona mu je uvijek pomagala s tim problemima. Tako su i bake u drugim književnim dijelima, najčešće isto su takve, uvijek pomažu svojim unucima i napravili bi sve za njih. Možemo reći da su zaštitnički nastrojene i da su spremne lagati za svoje unuke kao što je lagala i njegova baka za Leona. Prisjetite se funkcionalnih stilova u hrvatskom jeziku. Oni su novinarski, književno-umjetnički, znanstveni, administrativno-poslovni te razgovorni. Poštapalice su obilježja razgovornog stila, a spisateljica nam želi približiti svakodnevni govor likova. I za to imam dobar primjer ovdje. Ipak, postoji jedan mali problem. Ja se naježim čim pomislim na ponedjeljak. Tu sam morao staviti zamjenicu ja. Sad se i meni, nakon tolikog smilijenog dupljenja, čini da rečenica bez ja zvuči bolje. No prisiljen sam naglasiti da su ljetnu školu ovoga ne ide baš meni. Ja se naježim jer su mene prisilili. Meni nisu ništa pitali, a o meni se radi. Ne oni, nego ona. Ja ne bih išao na Prvić, ja moram ići u ljetnu školu, ja i samo ja. Prisjetite se obilježja razgovornog stila. To su žargonizmi, dijalektizmi, lokalizmi, posuđenice, subjektivnost, strane riječi, kraćenje riječi, jednostavne rečenice, riječi iz svakodnevnog govora, te pretjerivanje u izražavanju. Pročitajte samostalno ulomak iz romana Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom Julijane Matanović. Uočite. Ispišite u bilježnicu riječi koje pripadaju obilježjima razgovornog stila. Izvolite tekst. Provjerite što ste ispisali. Ja. Ovoga, pa opet ja.
tupljenja. Ja. Ovoga ja. Ja. Ovoga ja. Ovoga ja. I opet ja. Što primjećujemo? Primjećujemo dakle obilježja raznogovornog stila, a to su ponavljanje, zatim poštapalice ovoga, te primjećujemo i pretjerivanje u izražavanju. Zapišite ovo u bilježnicu. Prikažimo obilježja uočena u romanu Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom s obzirom na temu, tehnike pripovjedanja, pripovjedača, znamenitosti, funkcionalni stil te subjektivnost. Nastava je regularna i nema epidemije koja danas kruži oko svega. Nema maski i jednostavno to su bila lijepa vremena 2017. godine kada je knjiga pisana. A kako bi, recimo, trebala izgledati škola u budućnosti? Pa ne bi trebala biti ovakva kao što je danas, zato jer nas je zadesila, kao što je ona rekla, ovakva epidemija. Ja mislim da bi se trebalo vratiti sve u normalu, ali definitivno ima stvari koje se mogu poboljšati. Recimo da se ne stavlja ovakav veliki naglasak na to da moraš imati sve petice da bi, recimo, mogu upisati neku bolju srednju školu, nego da se to više gleda zapravo kakav je učenik i koje su njegove sposobnosti, a ne samo po tome što, recimo, ima prosjek 0,1 ispod 5. Mislim da se ne bi mogao pretvoriti u film zato što se vrlo često mijenja pripovjedač i da, mislim da bi to bilo previše zbunjujuće za gledatelje filma. Lukas, znaš li ti možda, bi li se ovaj roman mogao nekako nastaviti? Imaš li ideju za nastavak romana? Ha, moglo bi možda nastaviti roman time da vidimo kako se on možda poboljšao u Hrvatskom ili kako mu je to možda pomoglo kasnije u životu. Jesmo li gotovi, profesorice? Odlično. Jesmo, jesmo, ajde. Vidimo se. Zaključimo. Roman Julijane Matanović Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom jest pustolovni roman. U njemu prevladava monolog. Pojavljuju se četiri pripovjedača koji sudjeluju u radnji, dakle subjektivni su. Spominje se i Faust Vrančić. Roman je pisan književno-umjetničkim stilom. Mi smo ovdje proučavali razgovorni stil, međutim, on je ovdje korišten samo kao postupak kako bi se likovi realnije dočarali čitateljima. Vrednujte sada svoj rad. Elementi vrednovanja su sljedeći. Lea i Lukas su me zainteresirali za roman Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom Julijane Matanović. Mogu uočiti i objasniti obilježja romana kao epske vrste. Prepoznajem da su Lea i Lukas govorili razgovornim stilom. Mogu uočiti i objasniti obilježja razgovornog stila. Stavite kvačicu ako se slažete s tvrdnjom da, ako se ne slažete ne ili ako niste sigurni u stupac možda. Zadatak za samostalan rad. Odaberite zadatak. Poslušajte radio emisiju o malim i velikim lažljivcima na sljedećoj poveznici.
Ili napišite sastavak o svojoj zgodi ili nezgodi s laganjem. Ili pročitajte roman Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom Julijane Matanović i usporedite svoje dojmove s Lejinim i Lukasovim. Moram priznati da se ne sjećam baš točno razlog iz kojeg sam odabrala ovu knjigu. Sjećam se da sam ušla u knjižnicu i pitala za Igre gladi. Nekako mislim da sam pročitala negdje da je igra stvarno dobra ili da sam vidjela da film ima dobre recenzije. Pa sam išla po svojoj logici da ako je film dobar, to znači da je knjiga sigurno fantastična. I priznaću da se stvarno nisam, stvarno je fantastična. I definitivno bih ih preporučila apsolutno svima. Znači ima malo, ajmo reći, sarkazma i sarkastične komedije, jako malo. Ima akcije, ima drame, ima stvarno svega. Mislim da je ovo knjiga po svačijem ukusu. Dragi učenici, uživajte u čitanju. Do neke nove video lekcije. Pozdravljam vas.